Već 20 godina je mrtva. Njemu sad je 46. I svaki dan ujutro i naveče ide na njen grob da zapali svijeće. U suncu plamen svijeća je nevidljiv. U sobi koja njena nekoć bješe stoji mali oltar. U crnom okviru njena slika. Tu svaki dan je svježe cvijeće. Popodne u 6 sati dođe njegova sadašnja ljubav. Već 20 godina je tako. I još više. To jest mnogo prije onog časa kad je ona na pod se srušila mrtva radi ove. Ova dođe i na oltar stavi cvijeće i sjedne. Tako njih dvoje se šeće kroz prošlost svoje ljubavi, za koju nisu više njina tijela. U 7 sati oprost. Ona ode. On se na grob sprema. Kad se vrati, već je i večera. Poslije dugo u noć čita. Onda svjetlo utrne i sjedne za jedan okrugao stolić u tami i zove nju. I ona se javlja, udarcima drvene noge na stoliću. U stvarima, u zidu, nešto sve do ujutro šuška.